Hrvatska se u ovom trenutku suočava sa dva izazova, sa dvije krize. Jedan je uobičajen, to je klasična nesposobnost i lopovluk koju gledamo u HEP-u. Drugi izlaz iz okvira onoga što bi čak i sa HDZ-om trebalo biti normalno. A to je apsolutni udar na institucije. I ta riječ zvuči tako suhoparno i tako dosadno, dok ne shvatimo da je ta institucija vojna, sigurnosno-obavještajna agencija. Tajna služba. Vojna tajna služba. Na to pokušavaju staviti stranačku šapu. To smo u Hrvatskoj imali 90. Znamo kako su takve stvari rezultirale, kako su se masovno prisluškivali ljudi, novinari i do čega je to dovelo. Do potpunog urušavanja društva iz kojeg smo se godinama morali oporavljati. Ovo je udar na demokraciju, ovo je udar na slobodu. Jer sam siguran da nitko od nas ovdje, pa niti onih koji će nas gledati ili slušati, ne želi da vojno-sigurnosna obavještajna agencija bude pod paskom jedne političke stranke, jednog političara, jednog Andreja Plenkovića. Faraon. Riječ koja se sve češće spominje, a jučer je dobila potpuni smisao. Jer ovo je ponašanje faraona koji svu vlast u državi želi priskrbiti za sebe. Tome se moramo usprotiviti. Predsjednik Republike je to napravio jučer. Mi ćemo to u Saboru napraviti ili sljedeći tjedan, ili ćemo tražiti izvanrednu sjednicu. O ovome se mora govoriti. Ovo je udar na slobodu, ovo je udar na demokraciju. I sve to u vrijeme kad hrvatsko pravosuđe ne radi. I ja se danas ne mogu oteti dojmu da je glavni razlog što Malenica i Plenković ne žele pristati na zahtjeve ljudi iz pravosudnog sustava upravo o tome što ne žele da danas, dok se sve ovo događa, DORH i sudovi rade svoj posao. Ovo nije slučajno. Ovo je namjerno. Namjerno se gaze prava ljudi kako bi se osiguralo da DORH, tužioci i sudovi ne mogu raditi ono što im je u opisu zadaća. Ovo je sustavno. Ovo nije slučajno. HDZ je krao željezo, HDZ je krao milijarde iz INE, iz cestogradnje, HDZ dopušta da plin ispari u zrak, a da pritom to moraju pokriti svi hrvatski građani, a sada HDZ do kraja želi ukrasti i Hrvatsku. To je realnost u kojoj živimo. Možemo pognuti glavu ili se možemo tome usprotiviti. Ja biram ovu drugu opciju. Hvala, ako imate pitanja, tu smo.